Kao i kod drugih komponenti ormarića, bočnu stranicu možete u potpunosti ukloniti ako to zahtijeva vaš dizajn. Kada su bočne stranice prisutne, imate potpunu kontrolu nad njihovom debljinom te nad prednjim i stražnjim uvučenjem. Jedinstvena odlika bočnih stranica je mogućnost stvaranja prepusta i na vrhu i na dnu. To omogućuje kreativne dizajne, primjerice produživanje stranica prema dolje kako bi sakrile nogice ormarića ili prema gore kako bi formirale zaštitne rubove oko gornje plohe. Funkcionalnost ormarića možete povećati dodavanjem polica. Dodajte vodoravne police ili okomite pregrade pomoću gumba za police u sučelju, ili koristite prečace Shift plus H za vodoravne police i Shift plus V za okomite pregrade. Za uklanjanje police odaberite je i kliknite ikonu koša ili pritisnite tipku X. Kao i kod ostalih elemenata ormarića, debljinu svih polica možete podesiti odjednom, a možete mijenjati i njihovo prednje i stražnje uvučenje radi ujednačenog izgleda. Zadano, EasyForm Studio ravnomjerno raspoređuje police unutar ormarića. Na primjer, ako dodate dvije police, razmaci iznad, između i ispod njih bit će jednaki, u ovom slučaju po 216 mm. Ako kasnije promijenite visinu ormarića, razmaci polica automatski se prilagođavaju kako bi zadržali ravnomjernu raspodjelu, bez ručnih preračunavanja. Po potrebi možete mijenjati i položaj pojedine police za specijalizirano odlaganje. Čim to učinite, EasyForm Studio automatski izračunava razmak iznad i ispod te police. Širina police je zadano postavljena na cijelu dostupnu unutarnju širinu ormarića. To je dobro za fiksne police. Međutim, ako želite dizajnirati podesive police koje se mogu izvući i premještati, bolje ih je napraviti malo užima podešavanjem svojstva širine. Kao što smo ranije vidjeli, operacije skaliranja također automatski preračunavaju položaje polica. Ove značajke daju vam preciznu kontrolu nad policama i uklanjaju naporna ručna preračunavanja.